Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici nove sezone. 15. po redu, sezone 2023-2024, sezone u kojoj, pored ostaloga, pratimo i izbornu super godinu, da tako kažem. Jesen smo završili sa Dejanom Lovreno, ljetnu sezonu i šemu sa trostrukim slovenskim premijerom gospodinom Janezom Janšom, a naravno da je bilo gotovo nemoguće nakon njih naći podjednako zanimljivog gosta koji rijetko nastupa, barem u zadnje vrijeme. Dvojili smo između jednog stranog državnika s kojim ću imati uskoro intervju, ali moram na put, a prvi ekskluzivni gost u studiju Bujice je čovjek kojeg znam 30 godina i morao sam ga 3 mjeseca nagovarati da mi dođe u emisiju. No, odbio je i onoga što radi emisije O vjetru u kosi, mene nije. Čast mi je u studiju Bujice u prvoj emisiji 15. sezone pozdraviti ministra kulture iz 2016. godine iz vlade Oreškovića i Karamarka, potpredsjednika kluba zastupnika Domovinskog pokreta u Hrvatskom državnom saboru, predsjednika Bloka za Hrvatsku, doktora Zlatka Hasanbegovića. Gospodine Hasanbegoviću, dobro večer. Dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, hvala na poziv. Uistinu nismo se dugo vidjeli u ovome studiju. Ova vaša nova sezona zapravo koincidira sa ključnom, posljednjom etapom u hrvatskoj politici i siguran sam da ćemo u sljedećim mjesecima moći razgovarati ne o trivialijama, već o ključnim političko-nacionalnim pitanjima. Razgovarat ćemo o svemu i svačemu. Ja se ispričavam naročito starijim, malo starijim gledateljicama Bujice koje su navikle iz poštovanja prema naročito gledateljicama i tako i gledateljima vidjeti me u odjelu, u sakou, s primjerenom košuljom. Naravno da ovo večeras radim kao jednu časnu iznimku. Zapravo poruka Sjever uz odsutne govori više od 1000 riječi. Ovo je znak moje skromne male potpore plavoj diviziji koja je zapela u Grčkoj. Imamo pred kraj emisije, Bojsi su dali i poklon za gospodina Zlatka Hasanbegovića. Gospodine Hasanbegoviću, prije uvodnog priloga, vi ste onaj mali Haso iz 90. čini mi se, 89. 88. Postoji onaj veliki Haso. Hasan, da, dva Hasan. Mali i veliki Hasan, da, to su lijepa vremena. Uvijek se sa sjetim svoje mladosti. Tribinama je oblikovala ljudski, političko, nacionalni, to je pionirsko, utemeljiteljsko razdoblje kada zapravo današnji naraštaj Bojsa još nije bio niti rođen. Drago mi je u konačnici vidjeti svoje sinove danas na tribini. Preferirate istok ili ste... Ja nisam, evo, bio nikad... Nikad nisam bio na sjeveru. Ja navijam prije za Varteks Varaždin, sad za Varaždin, ali dečki su mi onako bliski, dragi, ali vi ste više preferirali istok nego sjever. Tako je, moj naraštaj, naša podgrupa New Blue Generation iz Zapruđa, dakle dečki iz kraja 80-ih godina, su se redovito okupljali na istočnoj tribini, dakle u ravnini sa 16-tercem prema južnoj tribini. Nažalost, istočna tribina je zatvorena danas zbog potresa, to što je onda i promijenilo neke naše navijačke navike, ali u konačnici i djeca i sinovi i svi naraštaji su danas na sjeveru. Idemo sad na naš uvodni prilog. Pripremila ga je kolegica Andreja Jelena Barešić. Naravno, on ne govori o sezoni kiselih krastavaca koju priželjkuju ovi kojima su glavne vijesti Maja Šuput i Lidija Bačić, Jelena Veljača ili Severina. Mi govorimo o varljivom ljetu 2023. Za neke sezona kiselih krastavaca, za mnoge druge ljeto 2023. godine bilo je poprilično varljivo. U Slavoniji su Hrvatima eutanazirali svinje,
a u Kninu je nastavljen proces eutanaziranja proslave Oluje. Šta on radi? A čoviše Bože, da vidiš šta radi. Ti se svi... A blokirajemo cijeli promet. Iz članka 51 zakona o policijskim poslovima i ovlastima, zbog učestaloga kršenja mjera svake godine za Oluju ne možete ući u Knin. Sramotno uhićenje viteza Hosa, Marka Skeje i njegovih suboraca iz legendarne splitske devete bojne vitez Rafael Boban izazvalo je ogorčenje cijele nacije. A posebnu bukvicu od narođenoj političkoj nazove eliti, tim je povodom na misi za domovinu očitao gvardijan kninskog samostana fra Josip Gotovac. Evo, nije lijepo što se događa na proslavi današnjega dana. Svake godine, kako vidimo, dolazi sve manje branitelja, sve manje posjetitelja. Mnogo je onih koji dođu, ali moraju ostati iza prepreke. Pa evo, molim sve da prekinemo takvu praksu, jer upravo su nam u prvom redu branitelji omogućili da slavimo ovaj dan. Želio bih da proslava Oluje bude spontano svenarodno veselje bez ikakvih velikih ograda i podijeljenosti. I imamo pravo na to. O sramotnom progonu Hosovaca svoje je rekla i Torcida. Prije samo nekoliko mjeseci nitko nije mogao ni sanjati da će ista ta Torcida na Hajdukovom sjeveru istaknuti transparent potpore navijačima zagrebačkog Dinama. No i to se dogodilo. Nakon što su pripadnici plave divizije zapeli u Grčkoj. Samo se sjetite, naših hrvatskih ustnika, najboljih sinova, sjetite se nas, nego to nas stavu. Hajde! Iako su čak i nadzorne kamere dokazale da uhićeni Bad Blue Boysi nisu odgovorni za tragičnu smrt Ajekova navijača, njih gotovo stotinu još uvijek čami u nepopularnim grčkim zatvorima. U sačekuši Bad Blue Boysima, osim ekstremnih anarholjevičara koji navijaju za Ajek, sudjelovali su i prokomunistički orijentirani navijači talijanskog Livorna, Antifa iz francuskog Olimpika i desetak navijača jednog bjeloruskog kluba. Međutim, nijedan od njih nije uhićen, a naše vlasti, umjesto da brže i konkretnije porade na izvlačenju naših ljudi iz Grčke, nastavljaju međusobnu prepirku. Oni kao da su išli tamo na neko studijsko putovanje ili huliganski Erasmus, recimo, ne, u Grčku na razmjenu iskustava, i umjesto diplome su dobili kolektivnu kaznu. Kao što su roditelji naših državljana meni pisali da im pomognemo, ja to činim i pomažem, i to radi cijela vlada i cijela diplomacija, da isto tako možda njega zamole da im ne pomaže više. Ja razumijem roditelje koji sad prosvjeduju pred vladom, ali mislim, ne znam ili ti dečki ovoga to doživljavaju kao uslugu ili kao blamažu. Nema roditelja. Što im on više bude ovako pomagao, to će sinovi ovih roditelja vjerojatno duže biti u grčkim pritvorima. To nije pravna država i moja pusa je veliki poljubac grčkim pravnicima i svim ovim mustrama koje su se dolje javile. Ne držim nimalo do njih, to nema veze s pravom. Dakle, ti ljudi su tretirani kao ratni zarobljenici. Plenkovićev zrinjevački čato Grlić bio je mnogo revniji kada je iz Zambije trebalo spasiti članove partijske ćelije Benčićkinog Možemo. Tijekom cijelog tog postupka Hrvatska služba vanjskih poslova i veleposlanstvo u Pretoriju pružali smo konzularnu pomoć. O navedenom slučaju razgovaralo se i na najvišim razinama od New Yorka, Brisela, Ženeve, Lusake i Pretorije. Ne možemo raditi pritisak na, kao prvo, ne radimo pritisak na vlastito pravosuđe, a to su, znači, odvojene kategorije, a naravno ne možete raditi pritisak na pravosuđe jedne zemlje članice Europske unije. Kulminacija varljivog ljeta dogodila se u Splitu nakon što je beogradski glumac Sergej Trifunović kašteletom prošetao svog njemačkog ovčara Milu, bez uzice i na užas prestrašenih dama. A onda se odlučio iskaliti nad Spličanima i hrvatskim redarstvom, uvredama kakvih se ne bi postidio čak niti njegov beogradsko-dalmatinski prijatelj Boris Dežulović. Nadam se da ćete od tih para sašiti sebi nove, lepe crne uniforme
po uzoru na Francetićeve i da će vaše majke, na koje se ovom prilikom poserem po članovima 5, 17 i 36, biti konačno zadovoljne svojom primitivnom kopiladi. Znam da vam je žao što niste stigli da mi otvorite loru u ponoći i pokažete strujomer. Sad, vlaški brabonjci, slobodno raspišite još jednu poternicu. I dok mnogi Hrvati zbog stravičnih poskupljenja opravdano kritiziraju naš ulazak u eurozonu i šengenski prostor, jedina blagodat briselske priče je u tome što trenutačno likovima poput Sergeja Trifunovića zaista možemo zabraniti ulazak. Ne samo u našu državu, već u cijelu Europsku uniju. Barem na neko vrijeme. Gospodine Hasanbegoviću, ovdje otvorio cijeli niz tema, neke aktere i poznajete osobno, ali ono što je u svakom slučaju u ovom trenutku vrlo važno, a najmanje se spominje, s vremenom se počelo sve manje i manje spominjati, to su navijači Dinama uhićeni u Grčkoj. Kako ste vi doživjeli taj slučaj? Kako u tom kontekstu gledate na nastavak sukoba dva brda, Milanovića i Plenkovića? Kako na dvostruke kriterije Grlića Radmana, koji je otvoreno govorio o pritisku na zambijsko pravosuđe, a sada govori o tome da pritisak na grčko pravosuđe nije moguć? Budući da mi je poznato su okolnosti i potekst cijeloga događaja, ovo ljeto sam odbio barem desetke različitih intervjua, izjava o tom slučaju, jer nisam želio biti jeftini politikant, prodavač magle i sakupljač jeftinih političkih bodova. Potpuno mi je jasno u kojim se okolnostima nalaze Bojsi, dakle u konačnici i mladi Hrvati u grčkim zatvorima. Stanje je vrlo ozbiljno i jedino što sam mogao i želio učiniti je pomoći ih savjetom i zapravo ukazati na dvije ključne stvari. Hrvatska država mora u sklopu svoje konzularnih poslova, svojih nadležnosti, učiniti sve da se olakša boravak u zatvoru. Dakle, u konačnici i suptilnim političko-diplomatskim pristupom uključit se naravno posredno u cijeli postupak kako bi se svima zajamčila poštena istraga, u konačnici i moguće suđenje kao i tretman u zatvoru. Ključna je odvjetnička pomoć. Dakle, najmanje što ovdje potrebno je jeftino politikantsko nadmetanje. Dakle, mi smo imali ovdje prvorazredne političke licemjerije, demagoge koji godinama tvrde, što donekle može biti točno, da hrvatsko pravosuđe nije neovisno, da ono ne vrijedi ništa, da je korumpirano, najgore i tako dalje, a onda se ne poznavajući zapravo okolnosti, mislim, Grčka je neovisna država, što god mi mislili o tome, tražili da se ti ljudi prebace ovdje, kojim onda treba suditi korumpirano i pokvareno hrvatsko pravosuđe, a među ostalim, dakle, ne zaboravimo da se ovdje godinama stvarala moralna panika i da u hrvatskom zakonodavstvu, po mome sudu, egzistiraju izrazito protuustavni zakoni, jedna vrsta lex specialisa koji legaliziraju torturu i različita kršenja ustavnih prava hrvatskim navijačima. Drugim riječima, naravno, Bojsi tamo nisu bili na ekskurziji, ali ja sam siguran da će se u sljedećim tjednima i mjesecima uz odgovarajuću pravnu pomoć učiniti ono sve što je ključno da se ti ljudi vrate u Hrvatsku ili ne zaboravimo. Dakle, cijela ta ekskurzija bi ostala u okvirima navijačke subkulture i prekršaja, da nažalost nije došlo do jedne smrti
koja se i po hrvatskim i po grčkim zakonima tretira kao ubojstvo ili jedna vrsta događaja sa smrtnim ishodom. Dakle, sada traje istražni postupak. Nažalost, grčko zakonodavstvo u tom smislu je izrazito represivno, kao dijelom i naše u odnosu prema navijačima. Istraga može trajati 18 mjeseci i ja ponovo apeliram na sve političke čimbenike, aktere u javnom životu, da svojim lupetanjem ne odmažu i da na ovom slučaju se ne skupljaju jeftini politički poeni, posebice od ljudi koji nikada nisu bili na tribini. Grčka je neovisna država kao što je i Zambija. Kao što je i Zambija. E, kako to neovisna država, pa i vi ste dobro primijetili, ja na nikoji način uopće nisam želio taj slučaj posebno komentirati, jer mi je jedino zapravo bilo zanimljivo ideološko licemjere takozvanih lijevih medija koji su od ljudi koji su bili optuženi za ozbiljna kaznena djela pravili mučenike, a sada se ovdje iz ideoloških razloga diže moralna panika su, i traži represiju. Čak su neki izvjestitelji nekih televizija, neću ih imenovati, iz Hrvatske, neću reći hrvatskih, jer nisu huškali na te dečke, nazivali ih kriminalcima, nazivali ih neonacistima, izjavama za grčke medije. Otežali su im izjavama, položaj. Dakle, neki novinari, ja sam im čak i osobno, privatno prigovorio da je to što su radili u izjavama za grčke medije je potpuno sramotno. Dakle, oni su iznosili ideološke diskvalifikacije u kojoj u konačnici nemaju nikakve veze s ovim događajima i to jednim specifičnom ozračju grčkoga društva i grčke politike duboko polarizirane s obzirom i da ovaj nesretni poginuli mladić ili odrastao čovjek naravno tamo nije bio slučajno, nije se zatekao navečer da bi jeo sladoled sa kacigom na glavi, a njegova obitelj je iznosila ideološke diskvalifikacije i zapravo nešto što je trebalo ostati u okviru navijačkoga kodeksa prebacilo na jedno političko-ideološko područje, što je naravno, kao i mnoga lupetanja ovdje, znatno otežalo položaj tih ljudi. Međutim, nitko ne govori o tome da su, recimo, Ajkovi navijači lijevi anarhisti, da je tamo bilo 50-ak navijača iz Francuske, također ljevičara Olympique Marseille, čini mi se. Također niko ne govori o 20-ak navijača Talijana iz Livorna, gdje je 1921. godine, čini mi se, osnovana komunistička partija Italije. Navijača iz Bjelorusije koji su u NATO sankcijama tamo došli. Navijačka. Nitko od njih nije uhićen. Scena, posebice u grčkom, je ideologizirana. Dakle, ja kao u konačnici netko ko dobro poznaje tu subkulturu, dakle, mogu reći da boje se ne pripadaju nikakvom ideološkom, uskogrudnom sektaštvu. Dakle, ono što prožima tribinu, izraziti hrvatski nacionalizam, lišen bilo kakvog ideološkog sektaštva bilo koje vrste. Također ono što je zanimljivo, zanimljiva je ta eutanazija. Pričat ćemo i o eutanaziji svinja u Slavoniji u nekoj drugoj emisiji uskoro, ali sada ćemo o eutanaziji proslave Oluje i napadu na HOS. Znači, Marko Skejo, ono što je doživio u Kninu ove godine, to je ispod svake razine. Kako ste vi vidjeli, posebno kao ministar koji je, sjećam se, u vrijeme svog mandata kao jedini ministar iz neke državne vlade došao HOS-ovcima zapaliti svijeću i položiti vijenac na Splitu kod njihovog spomenika. To sam učinio kao prvi i posljednji ministar 2016. godine. Ne zato da bi trebalo posebno izdvajati simboliku ili spomen obilježja HOS-a od svih ostalih, već upravo iz nacionalno-pedagoškog razloga, kada sam
želio jasno pokazati da je potrebno prekinuti sa svim oblicima prvorazrednog nacional-mazohizma. Dakle, ja ponavljam ovo što sam barem više desetaka puta u različitim prigodama od onog Milanovićevog bacanja ploče u smeće, to je zazivanje i slično jasno isticao. Dakle, mi možemo historiografski raspravljati o tome, o pozadini osnutka HOS-a, o različitim kontroverzama, ali danas je to potpuno irelevantno. Riječ je o simbolu jedne od postrojbi pobjedničke hrvatske vojske. Isticanje tih simbola ne može biti kontroverzno u bilo kojim okolnostima. Dakle, treba ih isticati uvijek, u svakoj prigodi i na svakom mjestu. A ja se sjećam 2016. godine uoči izbora, dakle, koji su se podudarali sa Sinjskom alkom u Sinju. Dakle, kod Bulja. Tako je, on tada nije bio gradonačelnik. Dakle, ja sam po dužnosti sjedio u loži sa tadašnjom vladom i dijelom ljudi iz nadolazećega Plenkovićevog ešalona. I tada se sjećam da je Slobodna Dalmacija izdala poseban reprint broj iz šestoga, čini mi se, petog ili šestog kolovoza 1995. koji su stajali na svim stolicama, pa je i gospodin Božinović sjedio na tom reprintu toga broja Slobodne Dalmacije iz 95. na što sam mu ja pokazao na jednu fotografiju koja se tada nalazila na prvoj ili drugoj stranici Slobodne Dalmacije, na kojem je bila slika zastave HOS-a na Kninskoj tvrđavi. Na slici su, mislim, upravo gospodin Skejović i gospodin Luka Podrug, i tadašnje mainstream novine su s uskitom je stajao veliki naslov i ona je, misleći na zastavu HOS-a, istaknuta na Kninskoj tvrđavi. Dakle, o čemu mi raspravljamo? Ta zastava, pripadnici te postrojbe su sudjelovali u konkretnom događaju oslobađanja Knina i ovo danas, to je ovo ljeto što smo vidjeli. Dakle, to je ponižavajuće. Meni je osobno najviše bilo žao onoga hrvatskoga redarstvenika koji je, nažalost, vršio svoju dužnost, koji je sa suzama u očima, ne zato što on to želi, već je jedna neodgovorna vlada dovela do toga da konfrontira ratne hrvatske ali ratne veterane među je, sobom. Interesantno. I to mi možemo sad voditi rasprave. Potpuno je jasno. Dakle, to ne može biti predmet rasprave. Kada sam 2016. išao u Split, tadašnji HDZ-ovi, da ih nazovem miševi iz Splitsko-dalmatinske županije, su me upozoravali da ne idem, da će biti incidenata i slično. Što sam ja naravno otklonio, nitko njih, osim čini mi se tada gospodina Ževrnje, koji više ni nema u hrvatskoj jedini politici, pravi župan tamo, da, nije želio doći, makar mi je prvi puta u povijesti on bio ministar iz njihove stranke. Zašto? Jer ja poznajem te ljude, ako su mi oni jamčili da nema incidenata ne može biti, nije ih ni bilo. Gospodine Hasanbegović, ali interesantno je, vidjeli smo i u slučaju BBB, kako se dva brda svađaju, kako polemiziraju, kako se vrijeđaju. Ali kada je u pitanju HOS, napadi na Za dom spremni, tu su jedinstveni i jedinstveni su oko Tjentišta. Jedan planinari, drugi šalje venac na Tjentište. Dakle, ni to nije čudo, bez obzira na stilsko-emocionalne razlike i međusobna čašćenja tko je više ili manje iz stanovitoga legla. Obojica su, što u samo po sebi je tako, nitko od nas ne bira pretke, rodbinu niti baštinu iz koje proizlazi, svako od nas odgovara samo za vlastite postupke, ali je činjenica da su na različite načine proizašli iz iste
baština. Ta baština se zove jugoslavenski komunizam i to je notorna činjenica. Mislite na Milanovića i Plenkovića. Da. A recite, kako ste doživjeli onaj helikopter koji je, znači, s jedne strane Milanović glumi velikog nekakvog desničara, to može glumiti, ali ne meni. Znači, s druge strane, dopušta helikopteru Republike Srbije, Vučićevom helikopteru, Vulinovom, da dolazi usred ljeta na Hvar, dovozi Dodika, koji je njega i pohvalio prije neku godinu zbog one strašno ružne izjave o bacanju ploče HOS-ovim vitezovima u Jasenovcu na neko smetlište. Dakle, to su isti taj događaj je pokazao uopće i meni. Je to bilo najzanimljivije neozbiljnost Hrvatske države. Ovdje se vodila polemika tko je znao, a tko nije znao, pod kojim uvjetima i zašto je ušao helikopter, dakle, srpskog ministarstva unutarnjih poslova u hrvatski zračni promet. Dakle, pozadina tog događaja je bila, to je bilo poluintimno druženje, dakle, degustacija Dodikovih laktaških rakija i slično u rezidencijalnim objektima predsjednika Republike Hrvatske. No, to je sad jedna potpuno druga tema. Dakle, svi koji ne znaju pozadinu Milanovićeve politike ili koji su oduševljeni na temelju temeljne zablude hrvatske politike da se oslomcem na veliko srpstvo može postići bilo koji hrvatski nacionalni državni cilj ili interes Hrvata u Bosni i Hercegovini, zaboravljaju da je zapravo u tom smislu Milanović samo baštinik i nastavljač koncepta koji je začet još u vrijeme mandata gospodina Ive Josipovića, kada je uspostavljena strateška osovina Zagreb, Banja Luka, Beograd. Sjećamo se onih podoknica koje je Milanović glasovirskih svirao u Josipović u Banja Luci, notorno Miloradu Dodiku. Tada je to bilo u funkciji Tadićevoga Beograda, je imalo jedan širi kontekst instrumentalizacije hrvatske politike u svojstvu beskorisnog idiota za postizanje srpskih ciljeva. U međuvremenu je pao Tadić u Beogradu, izabrani 2012. Tomislav Nikolić i cijela ta konstrukcija Ive Josipovića je urušena, a njezin duh ili točnije zloduh i dalje živi u hrvatskoj politici, ne samo u uredu predsjednika Republike Hrvatske, već i u vrlo utjecajnim hrvatskim političkim krugovima i u Republici Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. I to je jedno vrlo važno strateško, geopolitičko, državno-nacionalno pitanje, a to je pitanje Bosne i Hercegovine, pitanje položaja Hrvata u Bosni. Kažu mi, gospodine Hasanbegoviću, da zato što smo prijatelji 30 godina, da to ovi podguzne muhe koje više nemaju emisije govore uglavnom, pa i ovi iz Čuprije tako, pitaj Hasanbegovića šta on misli o Komšiću. Pitaj ga za Bosnu i Hercegovinu. Evo, pa pita. Gledajte, ja sam o Komši... Sa ga vi jasno doveli na vlast ili Milanović? Kao, a o njemu sam isto mislio i kada se pojavio kao jedna vrsta nedonošćeta iz tadašnje politike Zlatka Lagumđije, SDP-a, Bosne i Hercegovine. Dakle, smatrao sam ga vrlo opasnim političkim fenomenom, u konačnici najopasnijim za autentične bošnjačke nacionalne interese, što svako pametan je tamo vidi, ali što sam mislio onda, to mislim i danas, dok oni koji sada koriste taj slučaj Komšić su u crvenim jaknicama nastupali na predizbornim skupovima, javno ga podržavali i to raznorodni elementi, ja neću sada imena navoditi, koji zapravo snose osobnu političku odgovornost uopće za pojavu fenomena Komšić. Što vi mislite, dakle, o tom fenomenu? Dakle, taj fenomen je tipičan primjer političkoga štetočinstva. Dakle, on je
naštetio hrvatsko-bošnjačkim odnosima. Dakle, on je uzur pator koji je u konačnici učvrstio jednu hrvatsku političko-stranačku strukturu koja ima više ili manje otvoreni strateško-poslovni, s naglaskom poslovni savez, s Miloradom Dodikom. Dakle, nasuprot gušenja autentične hrvatske političko-nacionalne volje, Komšić je samo postao kao politička štetočina arbitar bošnjačke politike i zapravo osoba koja umjesto da postigne one ciljeve koje su mu spočitavala je zapravo doveo suvremenu bošnjačku politiku na najniže grane. Znači vi mislite dakle, da on ne radi samo protiv Hrvata, već da i šteti Bošnjacima? On najviše šteti Bošnjacima. U konačnici taj politički fenomen predstavlja desetljeće izgubljenih vremena kada se trebalo intenzivno raditi na strateškim odnosima, na sljedećim izborima. Gospodin Komšić se više ne može kandidirati na onaj položaj na koji se kandidira za hrvatskoga člana predsjedništva temeljem odredbi izbornog zakona i epilog i baština njegovog djelovanja bit će jedno veliko ništa, dakle nanošenje teških rana na onako otvorene rane hrvatsko-bošnjačkih odnosa i u konačnici stvaranje pomutnje i kaosa u bošnjačkoj politici. Tu je onda i pitanje, kad govorimo o Dodiku, pitanje Putina, pitanje Vučića i odnosa Srbije prema Rusiji. Ono što je zanimljivo je, pa vas eto, molim da prokomentirate, intervju koje je bivšem šefu MI6 u jednom podcastu u Velikoj Britaniji dala bivša predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, osim što je pokazala srednji prst cijeloj naciji, što ćemo sada i vidjeti na ekranu, ona je zapravo sada, da bi dobila neku fotelju na zapadu među tim globalistima, optužila da se Rusija umiješala u izbore u Hrvatskoj. E sad, je li dolazila votka iz Moskve pa su se Rusi tako umiješali? Vidimo ovdje evo i Čovića i Putina, to se baš ne prikazuje u zadnje vrijeme. Vidjeli smo i ono cveće ako je i Vučić poklanjao i srednji prst. Što kaže? Ona je govorila o takozvanom hibridnom ruskom djelovanju i utjecaju na njezin poraz. Dakle, ja sam ozbiljan čovjek. Naravno da postoje hibridna djelovanja, među ostalim i ruska hibridna djelovanja, ne samo u Hrvatskoj, već u cijeloj Europi. No, o tome u ozbiljnim državama skrbe obavještajne službe i slično. I mislim da je ovo zapravo potpuno neodgovorno u konačnici lupetanja, jer nije stajala nikakva dublja elaboracija, a ove slike nam govore da je gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, sada kao predsjednica Republike, slijedila ne iz vlastitog uvjerenja, ali ja mislim da tu nema nikakvih dubljih ni geopolitičkih ni političko-nacionalnih uvjerenja. To je, čini mi se, ja mislim da ste vi tada bili, to je bilo svjetsko prvenstvo u nogometu koje su bile kao, i to je koincidiralo sa nakon aneksije Krima i tako dalje, i to i olimpijada u Sočiju. Dakle, Kolinda Grabar-Kitarović je bila samo ekstenzija dublje neodgovornosti općenito ključnih nositelja evropske ili euroatlantske politike koja je tada odlazila na noge gospodinu Putinu. Iako je bilo jasno, svi događaji na Kavkazu, uključujući agresiju i aneksiju Krima, su ukazivali da se radi samo o jednoj etapi koju se već tada trebalo odlučno suprotstaviti, a koja je kulminirala ruskom agresijom na ukrajinsku državu i ukrajinski narod u pozadini koje je za mene osobno, kada sam se izjašnjavao o tome,
i što mi je najvažnije bila činjenica da se ukrajinskom narodu, koji s hrvatskim narodom dijeli povijesno iskustvo borbe za državnu neovisnost i nacionalnu samobitnost, javno u ratnoj proklamaciji te takozvane specijalne vojne operacije jasno zanijekalo pravo na državnu neovisnost i zanijekala ukrajinska nacionalna opstojnost. To je meni bilo jedino bitno, a razno razni eksponenti tuđih ideoloških borbi koji to stavljaju nekakve šire priče o Sorošu, vanzemaljcima, novom svjetskom poretku kao osobi kojemu je jedini kriterij u prosuđivanju bio hrvatski nacionalni i državni interes. Dakle, sve te šire priče koje u hrvatskom javnom životu, ne samo na marginama, već i u uredu predsjednika Republike, stvorila stanovit krug ruskih beskorisnih idiota. Sve to me nikada nije zanimalo, niti će me u budućnosti. Dobro, ali eto, ajmo sad vidjeti na primjeru Crne Gore. Nedavno je ovaj nesretni Milatović, koji je eksponent i Srpske pravoslavne crkve, i srpskog ekspanzionizma i takozvanog srpskog sveta, u Zagrebu ne samo od Milanovića, nego i od Plenkovića je primljen kao prijatelj. U intervju u javnoj televiziji HRT-u ima problema s time da govori o agresiji na Republiku Hrvatsku, izjednačava žrtve agresije i agresor, one koje imao agresor. I sad vi meni recite, kad je bio sabor na Cetinju, ovi, kako vi kažete, beskorisni idioti u Zagrebu primaju Milatovića kao eksponenta Vučića. Dakle, od europske Milatović, dakle, budemo potpuno jasni. Milatović je eksponent takozvanog litijaškog pokreta. To je jedna vojno-politička, vojno-obavještajna operacija koja je pokrenuta iz Beograda s ciljem demontaže modernog crnogorskog nacionalnog identiteta i samobitnosti, ako hoćete, po ukrajinskom modelu s konačnim ciljem vršenja jednog vrsta državno-nacionalnog prevrata, preuzimanja vlasti u Crnoj Gori i pretvaranja Crne Gore u novu Republiku Srpsku, dakle novu srpsku državu kao zaglavni kamen takozvanog srpskog sveta, što je naravno sinonim za veliku Srbiju. Dakle, u hrvatskoj javnosti, hrvatskom političkom životu kojem dominiraju zapravo potpune beznačajnosti, u hrvatskoj diplomaciji koja zapravo na neki način niti ne postoje, budući da je sve usmjereno u prvog i posljednjeg diplomata gospodina Andreja Plenkovića, promiču vrlo opasni procesi u crnogorskoj državi. Kao što sam rekao prigodom saborskih polemika u vezi Ukrajine, da su Hrvati poslije i Ukrajinaca drugi narod na svijetu koji treba biti zainteresiran za iskok te mitske bitke za obranu Ukrajine. Tako to isto vrijedi i za Crnu Goru. Ne da ne postoji shvaćanje, nego ovdje preko... Zašto ih primaju? Ne samo... Dakle, jedno je primiti u osnovi i ja da sam u prigodi primio bi svakoga, nego je ključno kakve se poruke, ali, pa to kakve je se tamo poruke šalju. Ako primaju pod okriljem Europske unije, Brisela. U hrvatskim medijima, to se manje vidi, posebice u stanovitim, se zapravo prenosi beogradsko-srpska slika događaja u Crnoj Gori. Pa i u Grčkoj sa bojsima, pa i na Kosovu. I to u vrlo važnim utjecajnim medijima. Drugo, tu postoji jedna zabluda u briselskim pa i američkim krugovima da je ovdje riječ o nekakvoj demokratizaciji, političko-stranačkom nadmetanju, borbe protiv korupcije. Ne, pitanje konstituiranja vlade, to nije sukob između različitih frakcija unutar
crnogorskog političkog života. S jedne strane su oni koji nositelji, obnovitelji i zagovornici crnogorske državne neovisnosti i nacionalne samobitnosti, a s druge strane je moskovsko-beogradska ekspozitura. Dakle, to nisu, ako gospodin Dženero voli koristiti jednu floskulu kada kao Plenkovićev apologet ovdje analizira hrvatski politički život, pa govori o strankama ustavnoga luka, jel? A stranke ustavnog luka su zapravo sve stranke, osim zanimljivo svih onih stranaka ili političkih platformi u kojima bi se ja našao u proteklih nekoliko godina. Dakle, upravo po tom kriteriju koji se primjenjuje za hrvatski politički život, treba znati da u Crnoj Gori postoje stranke ustavnoga poretka, crnogorske državne neovisnosti i strane ekspoziture, dakle petokolonaški elementi koji, da je riječ o jako inkonstituiranoj državi, bi bile stavljene izvan zakona. I što sad imamo? Ovdje sad imamo kontroverzu o sastavljanju nove crnogorske vlade. U tim beogradskim krugovima došlo je do stanovitih napuklina. Vode se različite frakcijske borbe, da sada to je jedna posebna tema. Dakle, Beograd pod svaku cijenu želi potkopati tog Spajića i njegov pokušaj koji očigledno po nečijem napadku želi isključiti tu moskovsko-beogradsku ekspozituru iz nove vladine većine. On dolazi u Zagreb, predsjednik Republike Hrvatske, javno i vlade. U ovom konkretnom slučaju javno poziva Milatovića, to je učinio samo Milanović, poziva Milatovića da ne da isključi elemente koji zapravo ugrožavaju hrvatsku nacionalnu sigurnost, već da upravo tu litijaško, petokolonaško, svetosavsku strukturu uvede u vladu i da time iskaže suverenistički stav i prodaje im suverenističke floskule. To radi u dogovoru Milanovića sa Dodikom, jel tako, i takvima. Dakle, sve je to jasno, to su zabrinjavajuće stvari koje nam promiču ovoj kakofoniji i zapravo trivializaciji hrvatskog političkog života u kojemu na dnevnoj bazi putem medija zapravo raspravljamo potpuno irelevantne stvari. Ajmo sad prvo se prisjetiti kako je upravo dr. Hasanbegović, kad govorimo o pozicioniranju jedne snažne nacionalne politike, inzistirao kontra ljevice, kontra Mosta, kontra mnogih, na pritisku zajedno s generalom Glasnovićem na čak i Plenkovića oko LNG-a. Tada su ovi iz SDP-a, Možemo i tako dalje, bitno drugčije radili, ali pogledajmo ko je zapravo spasio LNG na Krku. Kao što vam je poznato, vlada vašega predčasnika, gospodina Oreškovića, donijela je stratešku odluku o gradnji plutajućeg LNG terminala na otoku Krku, čime bi se dodatno pojačala i zajamčila hrvatska energetska neovisnost, točnije onemogućila ovisnost o bilo kome. U međuvremenu u Primorsko-goranskoj županiji i osloncem na mjesnu vlast koja se nije promijenila već 73 godine, protiv ovog projekta došlo je do navodno spontanog okupljanja naroda, čija je spontanost jednaka spontanom ispijanju jogurta na novosadskim ulicama 80 i neke godine. Konkretno pitanje glasi, hoćete li i kada pred ovaj sabor izaći s najavljenim Lex LNG ili ćete odugovlačiti, na kraju podleći pritiscima ekološke kominterne? Vi ste tada govorili o ekološkoj kominterni, ja kad govorim o Tomaševiću ekipi, govorim o Eko OZNI, jer špioniraju ljude kad razvrstavaju smeće. No dobro, to je bila... OZNA je bila djelotvornija i poduzimala je mjere. Dakle, oni špioniraju ljude kad odvoze smeće, to je sad, kada razvrstavaju smeće, to je jedna digresija, ali ne odnose
smeće. Dakle, ja bi prihvatio njihovu špijunažu kada bi vršili svoju komunalnu djelatnost i odvozili. Kako je reagirao ovako? Sad ću ja s vama obračunati, Hasanbegoviću. Vi ste bili najveći apologet Mosta u Karamarkovoj vladi. Svađali smo se tada radi toga. Na kraju su oni doveli zapravo na vlast Plenkovića, a kada se glasovalo o LNG-u, ismijavali su vas. Gdje su oni tad bili? Jesu glasovali? Ovako, ovaj događaj je vrlo važan. Dakle, to se događa nakon što je Plenković dao šup kartu Mostu iz vlade i konstituirao novu trgovačku većinu. Dakle, to je ona zloglasna vlada HNS, HDZ, Pupovac, Zauha i nekoliko Bandićevih žetona. Dakle, Plenkovićeva pojava u hrvatskom političkom životu je trebala predstavljati pokušaj ograničavanja navodnih ili stvarnih ruskih utjecaja u politici. Dakle, hrvatskoj politici u praksi ne da do toga nije došlo, već je ovaj zakon koji je pokrenula Oreškovićeva vlada osobno na tome ustrajavao Tomislav Karamarko kao navodni ruski čovjek i tako slično, da se sada ne vraćamo u to. Dakle, bez moje ruke i ruke generala Glasnovića u većini toj trgovačkoj, Zauha, Pupovac, Plenković i slično, nije postojala, dakle, većina, postojali su krugovi koji su opstruirali donošenje tog zakona. I ne samo to, nego zaboravlja se, ja sam, ima još jedno moje zastupničko pitanje, dakle, Plenkovićeva vlada je prva vlada na svijetu koja je sa entitetom Republika Srpska u Bosni i Hercegovini, mimo svih ustavnih procedura, dakle, i odnosa u Bosni i Hercegovini, potpisala međudržavni sporazum, dakle, Republika Srpska ima samo sa Srbijom i Republikom Hrvatskom u slučaju tadašnjega, ako se sjećate, produžetka plinovod da vezano uz produktovod, vezano i uz Bosanski Brod, a sve u pozadini kako bi se ostvarili stanoviti poslovni interesi ne države Hrvatske, HEP-a ili nekog javnog poduzeća, već društva gospodina Čermaka. E, ali dajte mi sad recite, dobro, to onda idemo odmah i do Milanovića. I kako to da recimo vaši kolege koje ste branili iz Mosta nisu, nikad ne prozivaju tu ekipa. Zato što, ne, gospodin, dakle, ja se sjećam, to je, dakle, što, ja neću griješiti dušu i reći da je moj dragi kolega Nikolaidis, znate kako zovemo Grmoju? Bio tada, on to voli, pa po toj njegovoj nakaradnoj logici bio eksponent PPD-a i ne znam čega, budući kada pada kiša, za gospodina Grmoju je zapravo, ne radi se kao što ne radi se o takozvanim klimatskim promjenama, nego o Pavi Vujnovcu i slično. Dakle, mislite on da je za Oluju po Grmoji kri, dakle, Oluje, tornado? To gospodina Grmoja, kada ga pozovete, možete ga pitati. Most je učinio tipično kunktatorski u maniri. Što je učinio kada sam ja dao amandman u Hrvatskom saboru da se dokine taj lažni, apokrifni, jugokomunistički, bolševički 22. lipnja kao državni blagdan. Kako su glasili? Tada oni su napustili sabornicu. Nisu bili za dokidanje. Dakle, i kao i u tom slučaju, kao i u slučaju LNG terminala. I zato ono što u sljedećim mjesecima trebamo podsjetiti, dakle, hrvatsku javnost ovdje, nažalost, vlada kratko pamćenje, ne sjećamo se što je bilo jučer, iznova se svakog mjeseca trebamo vraćati na što bi se danas reklo u novu govoru tvorničke postavke na 2015. 2016. godinu i podsjećati gospodu da su
nakon izbora 2016. upravo oni omogućili većinu i predsjednik i gospodin Plenković da postane predsjednik hrvatske vlade. Riječ je o Mostu, napustivši sve one ciljeve i kriterije koji su se držali u vrijeme Tomislava Karamarka. I tada, ako mogu biti život opisan, politički skinuli gaće bez bilo kakvih uvjeta i ograničenja, dakle, na neki način postali politički očevi uspona i pojave gospodina Andreja Plenkovića. Zašto su to radili? To morate pitati njih zapravo. Jer u Hrvatskoj... Znači njima je bilo ministar, vi ste bili ministar kulture, mislim da je Saša Milošević negdje izjavio ili netko njemu blizak, da još dva mjeseca ste ostali ministar kulture, ne bi više bilo novaca bez, i u kino i ne bi mogli izlaziti novosti. Ali oni su doveli Ninu Obuljen, umjesto vas, a vi ste njih branili. Bez Mosta se tada nije mogla sastaviti hrvatska vlada. Nije postojala nikakva u tom trenutku alternativna većina. Taj igrokaz i lažni razlaz između Vrdoljaka i Vesne Pusić se dogodio tek kasnije. I drugim riječima, Most je tada mogao kadrovirati hrvatsku vladu kako je htio. I kadrovirao je kako je htio i zapravo Most će ostati, to sam često govorio i gospodinu Plenkoviću, zlatnim slovima upisan u Plenkovićev politički životopis. A što mislite o kandidatima za premijere? Evo, imamo, vidjet ćemo sada jedan Telop, imamo Raspudića u Nacionalu, koji kaže da je viši od Andreja Plenkovića, pa bi mogao biti po tom kriteriju premijer, a zapravo preferira Peđu Grbina, a diskvalificira pomalo seksistički čak i vlastitu suprugu po tom kriteriju. A Sandra Benčić je kandidatkinja za premijera Možemo. Kako komentirate, evo, Z1 baš tamo? Ja mislim da će biti, barem ću tako svoju ulogu vidjeti u hrvatskom političkom životu, zapravo demistificirati jednu ključnu političko-marketinšku laž. A to je, Hrvatima se laže. Dakle, na ovim izborima se ne bira nikakav nota bene predsjednik vlade. Govorimo o zakonu u hrvatskom jeziku. Jedna svrha tog zakona bi trebala biti i da konačno u nekakvoj vrsti jezičnog konsenzusa u hrvatskom političkom govoru prihvatimo činjenicu da hrvatski ustav i zakoni ne poznaje ustanova nikakvog premijera. To je došlo iz francuskog jezika, prvi ministar. Dakle, Hrvatska poznaje samo predsjednika hrvatske vlade. Na izborima se ne bira predsjednik hrvatske vlade. Na izborima se biraju zastupnici u hrvatskom saboru, a predsjednik hrvatske vlade će biti onaj koga izaberu ti zastupnici. Tko će biti? Ovdje ovo imamo banalizaciju, trivializaciju, ovo je ridikulizacija. Dakle, jedno ozbiljno pitanje se svodi na izbor za mis. I sad mi raspravljamo ko je viši, ko je niži. Pa evo, mogli bi Filipović, gledajte. Filipović ima... I Filipović sad može biti predsjednik vlade. Ako će postati... A mogu oni po visini i semafore sređivati? Možemo i vi, i ja, i Raspudić, moja, Filipović, i moja za tetka, i moja i Lidija žena. Bačić. Svi mogu biti predsjednici vlade ako će iza toga stajati parlamentarna većina. Dakle, cilj hrvatske politike treba biti artikulacija jasne ideologije, stvaranje jasne političko-nacionalne platforme. Vjerujem da je to okupljanje oko Domovinskog pokreta koji šalje jasnu poruku. Dakle, bit političkoga je preuzimanje vlasti i odgovornosti. Cilj političke borbe je dobiti što više mandata, imati ključan utjecaj, biti dio vlasti kako bi se mogla provoditi politika, ne pod svaku cijenu, naravno, već ako je to moguće. S druge strane, ovdje imamo ove antipolitičke tendencije. Moj dragi kolega Nikola Grmoja zapravo nastupa kao nekakva
kao nekakva inačica političkoga, kako se ona zvao, bivši ideolog Mosta, gospodin Relković, dakle to bi ja nazvao Relković za bogate, koji zapravo svodi politiku na jedan socijalno-politološki eksperiment, dakle na antipolitičko djelovanje i stvaranje nekakvih konstelacija da bi se ovdje dovela, zapravo da bi cijeli hrvatski narod bio izložen jednoj vrsti mobinga, beskrajnim ponavljanjem izbora, sve dok se ne bi stvorila ona većina kako ju neki zamišljaju, pa među ostalim i kao vlada takozvanog ideološkog moratorija, a bez ideologije nema politike. Za kraj, Sergej Trifunović, slučaj koji je obilježio također ljeto koje je pomalo iza nas. Vi ste imali bliski susret. Da, ja poznajem njega ne tako dobro kao Ante Tomić. Ante Tomić ga je nazvao prijatelj, pa ga je Sergej Trifunović verbalno zašamarao i rekao mu da mu... I Bojana Ivoševića isto. I tako dalje, i tako dalje. Radi se o jednom narcizmu specifičnom, riječ je o jednoj jugoslavenskoj fauni, izrazici narcisoida, pseudoapatrida, koji ne mogu nikako prežaliti raspad Jugoslavije, a pritom prikrivaju činjenicu da su oni glavni dobitnici sloma te Jugoslavije, osim jedne, imaju barem četiri nove Jugoslavije, jedna od njih je i Republika Hrvatska i u svakoj od te četiri, Ljubljana, Zagreb, Sarajevo, Beograd, eto Prištinu ne mogu zbog jezične barijere, su zapravo na sisi poreznih obveznika koje uglavnom pune oni koje gospodin Trifunović naziva vlaškim braboljcima i sličnim živopisnim epitetima. Neki moji srpski prijatelji, a takvih i komentara, su mu rekli da žale što i u Srbiji ne postoji takva konstelacija ili nekakav pravni okvir koji bi gospodinu Trifunoviću barem na godinu dana zabranio ulazak i u Republiku Srbije. Gospodine Hasanbegoviću, hvala vam lijepa na ovom gostovanju. Ovo, nažalost, nije podcast, mogli smo još dva sata. Moji prijatelji sa sjevera, gdje ste vi zapravo kao mali Haso bili i 90-ih, su me zamolili da vam uručim. Ja imam XL, za vas je L veličina. Mara, jasne. Sve je dobro. Evo ide i malom Hasi jedna. Evo ga, lijepo biti. Pozdrav. Sinovi će pozdrav. Biti zadovoljni. Tako, hvala vam eto, lijepo. Hvala vam lijepa, doktore. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Još jedna bujica u kojoj naravno nismo stigli obraditi sve ono što smo namiravali. Siguran sam da vas razočarali nismo. Oprostite na malo poduljoj stanci. To ima veze sa nekim tehničkim poboljšanjima koje je uvela Z1, ne samo za moju emisiju, nego i neke druge. Tako da se u svakom slučaju vidimo još mnogo puta ove godine. Vidimo se i u srijedu kada je gost bujice gospodin Ivan Pernar. Doviđenja.